U glavnom uredu Bošnjačkog nacionalnog vijeća održana konferencija za medije na kojoj je govorio predsjednik izvršnog odbora vijeća dr. Fuad Bačićanin. Govorilo se na temu reakcije Bošnjačkog nacionalnog vijeća povodom, kako su naveli, kontinuirane devastacije nadgrobnih spomenika na Gazilaru, najvećem muslimanskom groblju u Novom Pazaru, kao i drugim bošnjačkim i muslimanskim grobljima. Posljednje vrijeme gledamo kako se sprovodi devastacija nišana na novopazarskim mezarlucima, posebno na Gazilaru i Velikom groblju, gdje se uništava naša historija i gdje se uništava sjećanje na nas, sjećanje na Bošnjake. Ova devastacija se vrši svjesno, ali i nesvjesno. Međutim, ona je u svakom slučaju nedopustiva i potrebno je u potpunosti je spriječiti još danas, kako kao narod i zajednica ne bismo ostali bez historijskih spomena. Ovo uništavanje predstavlja trajno brisanje tragova, kulture, tradicije i historije Bošnjaka. Kao Bošnjačko nacionalno vijeće, a nakon razgovora sa našim sugrađanima, mi smo uputili dopis javnom komunalnom preduzeću Čistoća, gradu Novom Pazaru i Zavodu za zaštitu spomenika kulture u Kraljevu, sa molbom da se kao nadležne institucije hitno uključe i reaguju kako bi se zaustavio ovaj proces brisanja historije Bošnjaka Sandžaka.